Dobro se sjećam jednog avgustovskog dana. Nebo je bilo vedro i čisto, s pokojim oblakom u daljini. Iz kuće je dopirao prigušen žagor žena koje su začudo bile mnogo tiše nego obično. Pred kućom u bašti živo su razgovarale komšije i bližnji okupljeni oko svečano postavljene trpeze. Pomiješani sa zujanjem pčela i pojanjem ptica, dijelići razgovora dopirali su do kućnog praga na kojem sam odjeven u plave pantalone i najsvečaniju svjetloplavu košulju sjedio odsutno i zamišljeno. S vremena na vrijeme pogledivao bih ka planini koja se nadvijala nad kućom. Poznavao sam je dobro i volio mnogo, onako kako se samo poznaje i voli dobar prijatelj. Pitomu planinu, katkada čudljivu i nepredvidljivu, voljeli smo svi, jer je odvajkada bila pribježište i hraniteljka, oslonac i zaklon, ali i svjedok trudova i borbe za život u neobičajenim predjelima mog djetinjstva. Cijelog me prožimala Andrićeva misao koju sam pročitao nekoliko dana ranije. Najveća planina koju čovjek mora preći je prag njegove kuće. Odzvanjali su mi u ušima Andrićeve riječi. Majka bi povremeno izvirivala iz kuće upućujući mi letimični nijemi pogled koji je bio dovoljan da bi znala kako se osjećam. I ona je toga dana bila drugačija, kao da je nekim naročitim majčinskim čulom naslućivala borbu koja se odvijela u meni. U njenom upornom čutanju mogao sam osjetiti neizrečeni prekor, dobro kako hoćeš, to je tvoj izbor. Bilo joj je teško zbog rastanka, ali sam znao da se nikada ne bi usprotivila mojoj odluci. Ona koja mi nikad nije dopuštala da sjedim na pragu, smatrajući to nepristojnim, toga dana nije izustila ni riječi. S tog praga skromne i nevelike kuće koju je sagradio pokojni otac pružao se pogled koji se nerijetko i koga se i nerijetko danas kad sklopim oči sjećam i otvara se predavnom. Kao dijete nisam shvatao značaj i važnost tog pogleda. Čini mi se da tek sada mogu pojmiti sva njegova značenja i punoću smisla. Ne bih umio reći da li je bio ljepši u jesen kad se zlato i crven probiju kroz guste planinske šume i opustjele livade ili u zimu kad se teški snjegovi spuste na strme padine odijevajući ih u tišinu. S tog praga sam volio da posmatram buđenje proljeća i slušam melodiju brojnih potoka koji su strujali kroz planinske uvale i strane ili da u ljetnim noćima usluškujem cvrčke i zrikavce skrivene mrakom. Svakog jutra u bilo koje godišnje doba, čim bih otvorio oči, ugledao bih čudesne prizore i čuo najneobičnije zvuke. U njima, u sjećanju i danas čuvam uspomenu na svoje djetinjstvo. I nikada nisam prestao da ga se sjećam. Bio je to poprilično visok prag, sačinjen od samo jednog komada drveta. Kako je on postao tako važan za mene? Da li je kriva Andrićeva misao ili svjesna privrženost? Svejedno, pri svakom krupnom koraku u životu, imao sam utisak da opet stojim pred tim pragom, zapitan da li sam ga uistinu prešao.